možda... je tempo Aj. života i mislim te kao radne navike, na Aha. primjer od 7 ujutro do 7 na večer te nema doma. I ne može se ići popit kavu kao jedino preko za vrijeme ručka. I urednost i neke procedure, sve, digitalizacija, rokovi za stvari, očekivanja i to su... Dole su veća. Da. Okay.